jezgra grada Bjelovara, dakle kulturna povijesna baština. Ovdje je dakle svrha učeničkog doma, mi ga sad planiramo unaprijediti u studentski dom. Ukupna vrijednost radova je 1.750.000 eura. Ono što za sad dobili smo od Ministarstva kulture za obnovu 750.000 eura, postoji mogućnost da nas se nastavi i dalje pratiti, s obzirom da je vrijednost nabave pokazala nešto višu cijenu od one procjene prije godinu i pol dana. Dakle, radovi su krenuli i do 36. je rok za završetak radova, a nakon toga naravno tražimo izvore financiranja, vrlo vjerojatno planiramo to napraviti iz ITU mehanizma za dodatnih 2 milijuna eura, 2,5 milijuna eura otprilike, koliko su naše procjene da bi koštalo ukupno unutarnje uređenje same zgrade. Strateški projekt veleučilišta u Bjelovaru je osiguravanje studentskog standarda, posebno studentskog smještaja, će omogućiti dolazak dodatnih studenata i povećanje internacionalizacije. Pri tome iznimno je dobro što je ova gradska vlast doista prepoznala taj cilj, jer će dolazak novih STEM stručnjaka osigurati potencijale za brži, dinamičniji razvoj u poslovnom sektoru. Najzahtjevnije zbog roka, koji je nemoguće kratak, i onda, ali organizirali smo se puno manjih firmi, desetak dana, dva tjedna počet ćemo sa armirano-betonskim radovima i specifičnim ovim radovima konstrukcijske. Je li kad bila građevinska operativa Bjelovara zaposlenija? Pa ja mislim da smo stvarno se organizirali super na svim gradovištima, ne samo na našim, nego i hidroregulacija i dolje zatvor, tako da baš ovoga nekako smo